Večerašnja propovjed nam dolazi iz Starog Zavjeta. Evo, nažalost, znam da još nemamo onaj prevod kad bi trebali, ali možete koristiti ovo što sad imate, ako imate sa sobom. A ja ću čitati ovaj naš prevod. Znači, knjiga Nehemije, poglavlje 4, čitat ćemo stihove od 7 do 15. Znači, knjiga proroka Nehemije, poglavlje 4, stihovi od 7 do 15. Znači, evo, damo malo vremena da ljudi pronađu. Prorok Nehemija. Estera, Ezra, Nehemija, obnova hrama. Znači, to vam je tamo posle psalmi. Znači, poglavlje 4, vi koji imate, molim bih vas da ustanete. Evo, ja ću čitati naš prevod. Biblija kaže: ali se je dogodilo da su Sanbalat i Tobija, te Arapi, Amonci i Aždođani, kad su čuli da su izgrađeni jeruzalemski zidovi i da su se počele zatvarati pukotine, jako razgnjevili. I urotili su se svi oni zajedno da će doći te se boriti protiv Jeruzalema i ometati ga. No mi smo uputili molitvu Bogu našemu, te postavili stražu danju i noću protiv njih i zbog njih. A Judejci su rekli: snaga nosačima tereta je klonula, a krša je mnogo, tako da nećemo biti u stanju sagraditi zid. A naši protivnici su rekli: oni neće ni znati ni vidjeti dok ćemo ući među njih i pogubiti ih, te prekinuti posao. I dogodilo se da kad bi došli Židovi koji žive kraj njih, po 10 puta bi nam rekli: sa svih mjesta odakle dolazite k nama, oni će biti nad vama. Stoga sam rasporedio u nizinskim mjestima iza zida i na uzvišenim mjestima. Čak sam i rasporedio narod po obiteljima, s mačevima njihovim, kopljima njihovim i lukovima njihovim. Tada sam vidio i ustao, te sam rekao plemićima i glavarima i ostalom narodu: ne bojte se ih. Sjetite se Gospoda koji je velik i strašan i borite se za svoju braću, za sinove i kćeri svoje, za žene svoje i kuće svoje. I dogodilo se, kad su naši neprijatelji čuli da nam je to poznato i da je Bog osujetio njihov naum, da smo se svi vratili k zidu, svaki k svome poslu. Amen. Pomolimo se. Oče nebeski, hvala ti na ovim riječima, hvala ti na ovim stihovima, hvala ti na tvoje riječi, hvala ti da je sve to zapisano, da bi mi nešto naučili iz toga, i hvala ti za ovu knjigu proroka Nehemije, hvala ti za cijeli Stari Zavjet, hvala ti, Gospodine, za cijelu tvoju Bibliju. Molim te da nas dotakneš večeras, da nam govoriš, da nas tvoja riječ mijenja, da nam pomogne u našem životu, u onome što mi prolazimo. Molim te posebno za one koji nisu večeras s nama, koji su bolesni ili koji nisu mogli doći zbog ovog vremena, da ti njima pomogneš, da tebe traže i da što prije dođu u crkvu. I molim te, Gospodine, kad ćemo večeras odlaziti, da budemo ljudi koji će biti bliže tebi i ljudi koji će htjeti slijediti tebe. Molim te u tvoje sveto ime, ime Isus. Amen. Amen. Izvolite sjesti. Malo za uvod samo da kažemo o čemu se radi. Znači, Izraelci su progonjeni, jeruzalemski zidovi su srušeni i evo sada Nehemija okuplja ekipu koji će obnoviti zidove. I dobio je blagoslov od kralja Artateksa i krenuo natrag u Jeruzalem i počeo obnavljati zid. I već su blizu kraja, već su zidovi izgrađeni, već su zidovi, znači, bili skoro dovršeni. I naravno cijelo to vrijeme imali su neprijatelje. Ali posebno sada, kada su dovršavali zidine. Posebno sada, kaže Biblija, da su se
jako razgnjevili svi ti protivnici Židova. I ovo je interesantno, kad su čuli da su izgrađeni jeruzalemski zidovi i da su se počele zatvarati pukotine. Kad su se počele zatvarati te zadnje pukotine, onda su oni jako se razgnjevili. I nekako me to podsjeća na nas kršćane. Kada smo spašeni, kada počinjemo odlaziti u crkvu, kada sagradimo te zidove prema van, kada se pokušavamo obraniti od grijeha, onda kada počinjemo primjećivati te pukotine u našem životu i kada njih počinjemo zatvarati, onda se naši protivnici jako razljute. Onda je đavao jako, jako, jako ljut. On više voli kršćanina koji ima puno pukotina, gdje on uvijek se može uvući unutra i ako treba izmanipulirati ga, ako treba prevariti ga. I zato je on jako ljut kad neko želi biti kršćanin koji će biti spreman za Boga dati sve. On je jako ljut kada ti ne želiš biti samo dobar kršćanin, kad ne želiš biti samo prosječan kršćanin, nego kad želiš biti heroj vjere, kad želiš nešto učiniti za Boga, onda je on jako, jako ljut. I evo, nek nam Bog pomogne da svatko od nas u svom životu pogleda prvo te pukotine, svi ih imamo, da ih počne zatvarati i onda kada đavo napadne na njega, da ne posustane, nego da onda dovrši posao do kraja. I evo, ovi stihovi će nam pomoći da vidimo kako, znači, možemo dovršiti naše svjedočanstvo za Boga. Kako možemo biti oni koji će stvarno biti svjedočanstvo za Boga. Da kad neko vidi nas kao kršćane, da kaže, e, ona je drugačiji. On je drugačiji. Kada si samo prosječan kršćanin, kada imaš puno tih pukotina, ljudi niti ne primjećuju to. Ja znam po sebi, nažalost, iz iskustva. Kad sam bio samo prosječni kršćanin, ljudi niti nisu znali da sam kršćanin. Ja sam mogao doći u bilo koje društvo, mogao sam ići bilo gdje. Ljudi to nisu primjećivali. Zato često puta mi dopuštamo da budemo poput ovog svijeta. A mi kršćani trebamo biti drugačiji od ovog svijeta. Ne živimo za ovaj svijet. I evo, često puta one stihove citiramo gdje kaže, odvojite se i ništa nečisto se ne dotičite. I evo, upravo nas to, znači, potiče da budemo drugačiji kršćani. Ali evo, htio bih samo danas par principa vam pokazati iz ovih nekoliko stihova ovdje, na koji način đavao želi ući u naš život. Na koji način se on hoće provući kroz te pukotine. I često puta mi toga nismo ni svjesni. Često puta mi mislimo da je sve u redu s nama, a ne vidimo te pukotine. I često puta moramo kroz Bibliju pronaći te pukotine. Ja često put govorim, znam da je to možda vam već dosadno, da je Biblija kao ogledalo. Da se moraš gledati u Bibliji. Dok se u Bibliji pogledaš, u tom ogledalu, onda ćeš vidjeti te pukotine. Dok se gledaš u odnosu na druge kršćane, vjerojatno nećeš vidjeti te pukotine. On će vidjeti, o, gle, ovo ima još više toga od mene, gle kak je on loš kršćanin, ja sam dobar. Ja imam malo tih pukotinica, a malu greškicu sam napravio. Ali kad se gledaš u Bibliji, onda tek vidiš koliko stvari još moraš mijenjati. Da. Zato je Biblija naše ogledalo. Svako jutro kad se probudiš, Hana, onda trebaš ne prvo se pogledati u špigal i ti, Rebeka, nego u Bibliju. Amen. Prvo uzmeš Bibliju, čitaš Bibliju za dobro jutro. Da se malo pogledaš u špigal kak izgledaš, ogledalo. A to vrijedi za muške. Neki muški se vole više nego ženske. Oni cijeli dan se češljaju pred ogledalom, paze na svakom kak stoji kravata, dalje sve u redu, tako dalje. Znači, nisu samo ženske ovisnice ogledalo. Ima puno muških koji jako drže do svojeg izgleda.
I znate što je najgore u ovom svijetu današnjem? Da je ljudima izgled najvažniji. Samo vanština. Niko više ne gleda što je unutra. Nego samo da ti ideš u teretanu, da imaš mišiće, da imaš Armani odijelo, da imaš dobre cipele, da imaš, da si nafarban, da lijepo izgledaš. Samo se gleda vanština, tijelo. Niko više ne gleda unutrašnjost. Mladići danas dogledaju djevojke, samo gledaju vanštinu. Koja je ljepša? Ova mi je lijepa, ova mi je ljepša i tako dalje. Umjesto da gleda unutarnju ljepotu. Amen. Evo, dečki, da vam dam malo upute u vezi ovoga, u vezi dok birate partnericu. U Bibliji piše da žena sa strahom Gospodnjim zaslužuje hvalu. Amen. Žena koja se boji Boga. Amen. A ne neka koja se šminka cijeli dan pred ogledalom. Amen. Zato, evo, razmislite. Evo, imamo tu dečke već koji razmišljaju o tome. Tak dalje. Znači, dobre savjete im možemo dati. Odnosno, ne mi, nego Biblija. Da, Biblija daje, znači, na svim područjima upute. Ali evo, mi se moramo pogledati u taj, to gledalo koje se zove Biblija. I evo, nek nas to potakne da kroz Bibliju prepoznamo te pukotine koje imamo i da ih zatvorimo. Zašto? Jer ako ne zatvorimo, imamo... postoji velika šansa da će se taj neprijatelj nekako uvući u naše živote. I evo, pogledajte što protivnici naši kažu. Stih, znači 11 kaže, a naši protivnici su rekli, oni neće ni znati, ni vidjeti, dok ćemo ući među njih i pogubiti ih, te prekinuti posao. Vidite što neprijatelji žele? Da ih mi ne vidimo. Da mi ne shvatimo, da mi ne spoznamo tko su oni. A znate koji cilj im je? Da uđu među nas. Da uđu u nas i među nas. Među nas kršćane. Da uđu. Da uđu u tvoj život. Da ti to ne shvatiš. Evo, Biblija je tu jasna. Evo, možemo pogledati one često citirane stihove iz druge Korinčanima, ali ih je dobro uvijek iznova čuti. Druga Korinčanima, poglavlje 11, stihovi 13 i 14. Biblija kaže, jer takvi su ljudi lažni apostoli, prijevarni radnici koji se pretvaraju u Kristove apostole. Nije ni čudo, jer se sam Sotona pretvara u anđela svjetla. Vidite, sam Sotona se pretvara u anđela svjetla. Da ga mi ne možemo prepoznati, da ga ne možemo vidjeti, da se može uvući u naš život, da se može uvući među nas, kršćane. I koji je njegov cilj? Pogubiti. Naši protivnici imaju jedan cilj, pogubiti nas. Neće naši protivnici doći samo nas onesposobiti na kratko vrijeme. Đavo je došao, kaže Biblija, da zakolje, da ubije. Amen. Morate biti svjesni da taj naš protivnik i naši protivnici su nemilosrdni. Nemaju oni milosti. Bog naš je milosrdni, Bog. A naši neprijatelji đavo nema milosti. On će te pogubiti, on će te zgaziti. Ako daš mali prst, on će ti uzeti cijelu ruku, on će te cijelog progutati, kaže Biblija. I zato se nemojte igrati s đavlom. Nemojte se igrati s grijehom. Jer grijeh dovodi do tvojeg pogubljenja. Neki to olako shvate. Neki preolako shvaćaju ovaj život. A, bit će sve, pa bude dobro, sve u redu, nije to ništa strašno, pa možeš sve to raditi kaj želiš. I mnogi kršćani kažu, a, pa Bog će mi onak sve oprostiti, mogu griješiti, pa evo, ja ću se posle pokajati, pa će mi Bog oprostiti. Pa nije đavao tak loš, on je malo je, ali nije opet preloš. Pa onda nacrtaju đavla s ovak rogovima malim, rep. I onda se smiju, haha. Evo, sad dolazi vrijeme maškora. Tih malih đavlića bomo gledali tu po cijelom gradu.
I to od malena tako djecu prikazuju đavla. Kao on je nekakva mala karikatura koja malo plaši ljude. Bra! I onda se svi smiju. Ha, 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 ho, ho, ho. Ne shvaćaju kakvo je to biće. Kakvo je to duhovno biće koje je došlo da zakolje, da ubije. Amen. Da baci ljude u pakao. A ljudi se smiju iz toga. I onda još viceve svakako izmišljaju. Kao, ha, ha, pa nama će tam biti u paklu dobro, tam su đavlići, tam je parti, tam ćemo mi partijati cijelu vječnost. Nažalost. Uspjeli su biti prevareni. I onda ima onaj vic kao, je u paklu je ekipa, tam se slavi, partija cijelu vječnost. Ono što Biblija govori o paklu, malo si pročitajte. Gdje je crv njihov nikad ne umire. Gdje je škrgut zubi. Amen. Nisu baš to nekakve zafrkancije. I ljudi bi morali znati i tu stranu istine. Ne samo što ovaj svijet njima prikazuje. Ovaj svijet i đavao sam je to učinio da ljudi njega ozbiljno ne shvaćaju. Ili da čak neki kažu ja pa nema ni đavla. Nijedan je meni rekao, ne postoji đavo. Postoji Bog, ali đavo je ljudska izmišljotina zbog ljudskih slabosti. Da. A mi znamo iz Biblije da postoji Bog i postoji stvorenje koje on stvorio, koje se odmetnulo od njega i koje je krenulo protiv Boga. Zato vjerujte što piše u Bibliji, a ne što vam govore na televiziji ili vaši prijatelji ili bilo ko drugi. Vjerujte Bibliji. I evo, znači, neprijatelj želi ući među nas. I evo, pogledajte iz Judine poslanice, to smo već jednom prolazili. Judina poslanica, poglavlje, odnosno nema tu poglavlje, to je samo stih 4, jer je Judina poslanica cijela jedno poglavlje. Ali tu Biblija kaže, jer su se neopaženo uvukli neki ljudi koji su već odavna određeni za tu osudu. Bezbožni koji milost Boga našega izokreću u razvratnost i njeću jedinoga gospodara Boga i gospodina našega Isusa Krista. Vidite ovo, postoje neki koji su se neopaženo. To je cilj. Uspjeli su tu, vidimo, uspjeli su. Ako Juda kaže da su uspjeli, onda su uspjeli. Možemo se pitati da li su uspjeli u našoj crkvi da se neki uvuku koji su već odavno određeni za osudu i neopaženo ova riječ uvukli ima jedno dublje čak značenje. U engleskoj je malo bolja riječ koja govori da su ugnizali, grip, znači ugnizati, ući. Mi nemamo, nažalost, na hrvatskom tako dobru riječ, ali ta riječ nas automatski ugmizati, asocira na ono kad Pavao kaže da će ljudi na kraju štovati gmazove, gmizavce. Znači, to je nešto povezano sa tim duhovnim. Znači, zmija je gmizavac, zmija je gmaz koji ulazi i tako dalje. Znači, tu ima neke dubine u svemu tome. Znači, ti su se uvukli. Znači, radi se o duhovnim silama. Radi se o ljudima koji su izmanipulirani duhovnim silama. Evo, danas postoje te teorije o tim gnizavcima na zemlji, gmazovima, to smo čuli i tako dalje. To je odavno u Bibliji napisano. Ne treba nam sad neko o tome nešto govoriti. I mi znamo da tu simboliku biblijsku od samog početka. Evo, cilj neprijatelja je jasan, znači pogubiti i prekinuti nam u poslu. Mi smo u poslu. Mi smo u poslu da radimo za Božje kraljevstvo na ovom. I što on ne samo da nas pogubi, nego đavao želi prekinuti posao naš. Da se možda ne bi neko drugi spasio. Jer kako Bog danas spašava ljude? Tako da koristi tebe i mene. Tako da koristi nas da propovjedamo Božju riječ da bi drugi mogli biti spašeni. Amen. I ako đavao nas uništi, kako će Bog onda drugima govoriti? Bog je to tako odabrao.
Bog je mogao napisati na nebo, ja sam Bog, vjerujte u mene. Ali nije. Bog je odabrao da koristi tebe i mene. Amen. I upravo zbog toga je velika odgovornost na nama. Velika odgovornost da pokrpamo te pukotine i služimo Bogu. I evo, pogledajte dalje što kaže u stihu 25. Odnosno, samo malo, ne, to je stih 14. Znači, nakon što on želi nama prekinuti posao, mi moramo biti svjesni toga. Mi moramo prepoznati da đavo želi ući u nas i onda trebamo bdjeti i naoružati se. Evo, pogledajte što kaže u stihu 13, Nehemija. Stoga sam rasporedio u nizanskim mjestima i za zida i nezrušenim mjestima. Čak sam i rasporedio narod po obiteljima, smačevima njihovim, kopljima njihovim i lukovima njihovim. Znači, Nehemija je pripremio obranu. I najvažnije je u toj obrani da mi budemo budni, da bdijemo. Da bdijemo da nas neprijatelj ne može ući neopaženo među nas. I paralelni stihovi o tome govore, znači u Efežanima, poslanici, 6. poglavlje, pogledajte Efežanima 6. poglavlje, nećemo sve čitati, samo neke važnije stvari. Efežanima 6. Znači, gdje govori o tome da se moramo u potpunosti opremiti, da moramo bdjeti. Kaže stih 11 u Efežanima, poslanici, 6. poglavlje, stih 11, 12 i 13. Biblija kaže: obucite svu bojnu opremu Božju da biste se mogli suprotstaviti lukavstvima đavolskim. Jer naša borba nije protiv krvi i tijela, nego protiv poglavarstava, protiv vlasti, protiv vladara tame ovog svijeta, protiv zlih duhova u visinama. Zbog toga uzmite svu bojnu opremu Božju da biste se mogli oduprijeti u zli dan i kad sve izvršite, održati se. Obucite svu bojnu opremu Božju. Bog želi da uzmemo to naoružanje koje nam je dao. I evo dalje, bude se si doma pročitali, koje je to naoružanje. To smo puno puta ovdje prolazili, ali dobro je još jedan put si pročitati. Ali trebamo uzeti kompletnu opremu Božju da bismo se mogli suprotstaviti lukavstvima đavolskim. Đavo je lukav. On je prepreden. On poznaje Bibliju bolje od tebe. Može uvijek citirati kako želi, izvrnuti i ne znam što, ili citirati u nekakvom krivom kontekstu, samo da bi te prevario. I mnogi kršćani su upravo prevareni na taj način, da, baš to, kroz te biblijske stihove. Znači, on koristi nekakve stihove izvan konteksta, citira ih da bi tebe prevario i tako dalje. I mi znamo ta lukavstva. I evo, naša borba nije protiv krvi i tijela, nego protiv poglavarstva, protiv vlasti, protiv vladara tame ovog svijeta, protiv zlih duhova u visinama. Znači, taj duhovni svijet postoji. Postoji ti zli duhovi, postoji taj vladar tame, postoji taj gospodar ovog svijeta koji manipulira sve. To čak i ljudi nekršćani koji malo bolje to gledaju, popručavaju, pa onda shvate, gle, neka tu sila manipulira svim tim, pa napišu knjigu o tome. A kamoli mi kršćani, gdje nam je sve vrlo jasno unutra napisano u Bibliji. Vrlo jasno nam je sve objašnjeno, sve opisano.
Samo je pitanje koliko mi to stvarno vjerujemo. Koliko mi stvarno prihvaćamo Bibliju kao apsolutnu i nepogrešivu Božju riječ, koja je u svemu točna. I nek nam Bog pomogne da, da prepoznamo Bibliju u potpunosti kao istinitu Božju riječ. I evo, pogledajte još stihove iz 1. Petrove, poglavlje 5, stih 8. To su oni stihovi koji govore o našem protivniku. 1. Petrova 5:8. Biblija kaže: budite trezveni, bdite, jer protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi okolo tražeći koga može proždrijeti. Budite trezveni, bdite. Treba nam zdrav razum, trezni mozak, da možemo raspoznati. Trebamo biti budni, trebamo bdjeti, da možemo, evo, prepoznati da taj protivnik obilazi okolo, tražeći koga će proždrijeti. Znači, taj protivnik nas želi proždrijeti, pogubiti. I mi toga moramo biti svjesni. Evo, došli smo do, znači, ove treće stvari večeras, a to je da nakon što spoznamo sve ovo, na koji način, znači, možemo pobijediti tog neprijatelja. Evo, pogledajte stih 14 i 15 u Nehemiji, poglavlje 4, Biblija kaže: tada sam vidio i ustao, te sam rekao plemićima i glavarima i ostalim narodu: ne bojte se ih, sjetite se Gospodina koji je velik i strašan i borite se za svoju braću, za sinove i kćeri svoje, za žene svoje i kuće svoje. I dogodilo se, kad su naši neprijatelji čuli da nam je to poznato i da je Bog osvijetio njihov naum, da smo se svi vratili k zidu, svaki svome poslu. Prva stvar, ne trebamo ih se bojati. Mi se ne trebamo bojati naših protivnika. Mi se ne trebamo bojati đavla. Zašto? Zato jer on gubitnik, mi smo pobjednici. I često puta strah paralizira ljude da mogu nešto raditi. Mi se ne trebamo bojati. Boga se bojiti trebamo. To Biblija kaže. Bojite se onoga koji ima, ne onoga koji može tijelo ubiti, nego onoga koji ima tu moć da baci u pakao. Njega se trebamo bojati. Ne đavo. Đavo je pobjeđen. I evo jedna od, znači, tih uputa je: ne bojte se. I druga od uputa je: sjetite se Gospoda koji je veliki i strašan. Kada dođu problemi u tvoj život, onda se sjeti Gospoda. Gospod je veliki i strašan. Kada te đavo napadne, kada sve te zle sile navale na tebe, sjeti se Gospoda. Nemoj se bojati, nek se sjeti Gospoda. Često puta strah može paralizirati. Ja se sjećam nekih situacija iz mog života kad sam imao te neke kontakte s duhovnim silama, da sam se bojao. Ali isto tako sam se sjetio da je Bog sa mnom. Da je Gospod sa mnom. Bog koji je velik i strašan. Naš Bog je velik i strašan. On je veći od bilo koga. On je veći od svih naših neprijatelja. On je strašan. I onda kaže dalje: i borite se. Znači, sjetimo se prvo Gospoda i onda se trebamo boriti. Evo, pogledajte ovo iz 2. Petrove, isto jedan paralelni stih. 2. Petrova 3:2. Znači, da se sjetimo
Božje riječi, da se sjetimo Boga, da se sjetimo onoga što nam Bog govori. Znači, 2 Petrova 3.2. Biblija kaže da se sjetite riječi što su ih prolekli sveti proroci i zapovjedi nas apostola gospodinovih i spasiteljevi. Znači da se sjetimo onoga što je Bog govorio po svojim prorocima i apostolima. Da se sjetimo Božjih riječi koje su u Bibliji. I to nas može onda ohrabriti i može nam dati sigurnost da ćemo pobijediti u ovoj borbi. I kad više čitamo Bibliju, kad više vidimo kako je Bog velik, tim ćemo se manje bojati i tim ćemo više, kada dođu napadi u naš život, prizvati Boga da nam pomogne. Jer je Bog onaj, isti Bog koji je činio ona čudesa u Egiptu. Onaj isti Bog koji je rastvorio Crveno more. Onaj isti Bog koji je uništio faraonovu vojsku. Najveću vojsku na svijetu u ono vrijeme. Onaj isti Bog koji je razdvojio rijeku Jordan. Onaj isti Bog koji je zaustavio, kaže Biblija, zaustavio sunce dok je Jošua tamo progonio one neprijatelje svoje. Bog je zaustavio sunce. Bog može sve što hoće. Kad se sjetimo takvog Boga, onda ne moramo biti gubitnici na ovom svijetu. Možemo biti pobjednici. Kad se sjetimo Ilije, koji se pomolio i 3,5 godine nije bilo kiše, kaže Biblija. I onda još kaže Biblija, Ilija je bio samo čovjek kao i mi. Ilija je bio poput tebe i mene. Pomolio se i 3,5 godine nije bilo kiše. Zašto? Zato da bi se vidla Božja slava. Kad je tamo pobio onih 500 balovih svećenika, lažnih proroka. Kad je Bog spustio oganj s neba i pokazao, ja sam Bog. I danas Bog govori. Ali treba ljude poput Ilije, koji će imati tu vjeru, da on spusti taj oganj s neba i pokaže, ja sam pravi Bog. I to može početi ovdje među nama. Da Bog pokaže ljudima oko nas da on pravi Bog. I onda je narod odmah prihvatio Božje riječi. Jošua je tamo, odnosno Ilija je tamo pobio one balove svećenike i narod je stao uz Iliju. I često puta je to problem koji je nazvačan u ovom svijetu. Previše lažnih proroka, previše lažnih religija. I onda kad Bog makne te laži, te lažne proroke, lažne religije, kad potvrdi da je on Bog, narod će stati uz njega. Amen. Narod je prevaren. Većina ljudi je prevarena religijom. Bilo kako se ona zove, da li pod kršćanskim nazivnikom ili ne. Svejedno, religija je religija. Amen. Evo, moramo se moliti da Bog makne te lažne proroke. Previše ih je oko nas. Amen. I varaju narod. Iz dana u dan. I narod propada. Ali evo, nek nam Bog da, da se molimo i evo, to je način na koji se možemo boriti. Možemo se boriti u molitvi. Evo, pogledajte, u Rimljanima 15.30, Rimljanima 15.30, to je jedan od načina na koji se mi možemo boriti. Možemo se boriti za svoje sinove. Možemo se boriti za svoju braću i kćeri i žene i kuće svoje i aute svoje možemo dodati. Evo, pogledajte, Rimljanima 15.30. Sada vas zaklinjem, braćo, radi gospodina našeg Isusa Krista i radi ljubavi duha, borite se za mene zajedno sa mnom u molitvama pred Bogom. Trebamo se boriti
Judina poslanica kaže da se borimo, evo možemo to pogledati, za vjeru koja nam je dana. Evo, Judina poslanica. Znači, stih 3, Judina 3. Ljubljeni, dok sam vam sa svom revnošću nastojao pisati vam o zajedničkom spasenju, imao sam potrebu napisati vam i poticati vas da se borite za vjeru kao jednom predana svetima. Da se borimo za vjeru koja je jednom predana svetima. Trebamo se boriti za vjeru. Mi smo u ratu. Mi smo Kristovi vojnici. Trebamo se boriti za vjeru. Bez borbe ne ide ništa. Nažalost. Ljudi kažu, nemam više snage se boriti u ovom životu. Ja često po to kažem. Ali to je život, borba. I u ovom smislu nas kršćana još veća borba, duhovna borba. Da se borimo za vjeru. Moramo se boriti za vjeru. A isto tako moramo se boriti u molitvi za ljude koji su oko nas. Za našu braću, kaže. Za sinove. Za kćeri svoje. Kak se možeš boriti za svoje sinove i kćeri? U molitvi. Možeš moliti za njih. Možeš se boriti na način da ih budeš dobar primjer. Da oni kod tebe vide dobar primjer. Pa i oni se onda požele biti takvi. Trebamo se boriti jer se nalazimo u duhovnom ratu. I evo nek nam Bog pomogne da budemo oni koji će prepoznati te pukotine, koji će ih zatvoriti i spriječiti tako da se neprijatelji uvuču među nas i u nas. I oni koji će biti stalno budni i naoružani opremom koju nam je Bog dao. A Bog nam je dao sve što nam je potrebno za život i pobožnost. Bog nam je dao sve. Samo mi to trebamo iskoristiti. Mi to trebamo znati pravilno koristiti. I onda kada, znači, to sve imamo, onda će Bog, kaže, osujetiti njihov naum. Bog je taj koji će spriječiti te neprijatelje da djeluju u našem životu. I ovo je interesantan zadnji stih. Veli, dogodilo se kad su naši neprijatelji čuli da nam je to poznato. Vidite, neprijatelji su čuli da mi znamo njihove metode. I to je ono što Pavao kaže, da mi naučimo kako đavo djeluje, koje su njegove metode. I kada oni znaju da mi znamo kako djeluje, e onda će se povući. Onda će se povući. I onda će Bog, kaže, osujetiti njihov naum. Onda će Bog spriječiti. Ali mi prvo trebamo napraviti svoj dio. Mi trebamo svoj dio posla napraviti, e onda Bog može napraviti svoj dio. Amen. Često puta ljudi čekaju, dignu sve četiri u zrak, a Bog će sve to riješiti. Neće Bog riješiti dok ti ne napraviš svoj dio. Dok ti ne uzmeš svu bojnu opremu. Dok ti ne uzmeš, ne držiš se svih ovih uputa koji su u Bibliji. Dotle ti Bog ne može pomoći. A onda kad sve to napraviš, kad Bog vidi tvoju vjeru, onda će Bog osvijetiti njihov naum. Onda će Bog spriječiti te neprijatelje da napadaju nas i da djeluju našim životom. I onda, evo vidite, sretan završetak, happy end, da smo se svi vratili k zidu, svaki k svome poslu. Haleluja, konačno, nešto lijepo, nešto dobro. I hvala Bogu da ovaj život ima happy end za one koji će vjerovati u Isusa. Amen. I zato ja volim gledati one stare filmove. Uvijek je na kraju happy end. Svi su sretni. Zato ja volim gledati. Ovi novi filmovi, to gledaš na kraju, na kraju zlo pobjeđuje. Na kraju kriminalci uživaju. Ne znam, čim si veći lopov, bolje ti je. Nema više ono kak je bilo loši dečki, dobri dečki. I kao na kraju pobjeđuju dobri. Nego sad loši pobjeđuju. Zamislite koja je to poruka, đavolska.
Da ljudima đavo kroz Hollywood sugerira moraš biti loš, moraš biti zločeš, onda će ti biti lijepo. Moraš krasti, drogirat se, opijat se, onda ćeš uživati ovaj život. To je poruka. Nema više poštenja, pravde. Nema ničega. Evo, čitao sam neki dobar članak u vezi ovog Titanika broj 2. Costa Concordia, ste čuli za taj taj kruzer koji se nagnuo. Na Titaniku ljudi su muškarci, bogataši, nekoliko multimilijardera u današnjim razmjerima bogataša je ostalo na brodu i dostojanstveno potonulo. Kapetan i svi njegovi, cijela njegova posada tog Titanika je uz pjesmu Bliže od tebi, Bože moj, stalo i čekalo da brod potone. Znate što se danas događalo? Ovi bogataši su bacali ženu i djecu u more da bi se dočepali čamca za spasavanje. Nema više prvo žene i djece. Da. Potplaćivali su tamo ove na brzinu, mitili tamo te ove službenike da bi čim prije došli do čamca. Na Titaniku je spašeno skoro sva žena i djeca, a samo 20% muškaraca. Ostali su potonuli. Još je bilo neke časti, još je bilo nečega. Danas nema ništa. Danas samo novac, pohlepa i tako dalje. I ide sve gore i gore i gore. Zato evo, svaki dan smo bombardirani tim lažima. Prek radija, televizije i filmova i ne znam kao, interneta i ne znam čega sve. Evo, nek nam Bog pomogne da mi kršćani se očuvamo od toga i da vjerujemo da će na kraju biti happy end, ali za one koji su prihvatili Isusa Krista kao svog osobnog spasitelja. Oni će biti u nebu i oni će biti proslavljeni. Proslavljeni. Kad će biti objavljenje sinova Božih, zajedno s Kristom ćemo doći kraljevati na ovu zemlju. Kada ćemo se objaviti mi, koji smo sada ništa, nule, lude ovog svijeta. I onda će se objaviti mi koji smo prihvatili Krista. I hvala Bogu za taj happy end. I evo, imamo nadu, imamo vjeru i želimo širiti tu nadu, želimo širiti tu vjeru i da bi još mnogi drugi prihvatili Isusa kao spasitelja i bili spašeni. Evo, nek nam Bog pomogne u tom poslu i da se borimo za ljude, da se borimo za braću i sestre, da se borimo za nespašene i da budemo kršćani koji će živjeti po biblijskim uputama. Amen.